Tek što su iz gradske uprave Banja Luka najavili povećanje subvencija roditeljima čija djeca pohađaju privatne vrtiće, pojedine predškolske ustanove najavile su drastično povećanje cijena, čak i za 30%. Ova informacija zabrinula je mnogi roditelje. Ima li rješenja? Rat cijena u kojem jedna predškolska ustanova za kratak rok poveća cijenu vrtića za 30% izazvala je reakciju svih ustanova, a naročito roditelja. Tim povodom gradonačelnik Draško Stanivuković je rekao da i privatni i državni vrtići sve što rade mora biti u saglasnosti sa gradom. Stanivuković je najavio i gradnju vrtića Nataša u naselju Borik. Svako može da najavlja što on hoće, a ja vam poručujem da od toga neće biti ništa. Da svaki vrtić šta bude radio, privatni, morat će da radi u saglasnosti sa gradom. Ono što vrtić Zvjezdica najavljuje je apsolutno neprihvatljivo, čak bih rekao bezobrazno. Kako u narednih godinu dana da dođemo do opcije, kako da dođemo do opcije izjednačavanja cijene? Ako bi me danas pitali, to se odnosi na sljedeće korake. Prvo je povećanje subvencija sa 60 na 100 maraka. Drugi, vrlo brzo korak u narednih nekoliko mjeseci sa 100 na 150 maraka, čak drugi korak. Treći korak, pokazati i stav i zube, ali tražiti odgovornost od vlasnika privatnih vrtića da se ponašaju društveno odgovorno i da zaustavimo taj trend divljanja cijena i da zajedno uspostavimo ekonomsku cijenu. Osim poskupljenja cijene boravka djece u privatnim vrtićima, jedna od gorućih tema prethodnih dana bila je i navodna izgradnja zgrade od 10 spratova umjesto najavljenog ćiriličnog parka na Kupusištu. Predsjednik gradskog odbora SNSD-a Banja Luka Vlado Đajić rekao je gostujući na našoj televiziji da bi umjesto parka ipak trebalo sagraditi vrtić. Stanivuković se sa ovom idejom složio ističući da na parceli ipak ima mjesta i za park i za vrtić. Mi hoćemo što više prostora za ćirilični park. Zato predlažemo objekat. Umjesto jednog sprata na 2,5 duluma, bolje da bude javni objekat, 1, 2 ili 3 sprata, ili me razumijete, ali na manjoj površini više uvis i da to bude vrtić. To je mnogo dobro. Znači, ali da bude javna ustanova vrtić. Za roditelje je najvažnije da se cijene privatnih i državnih vrtića izjednače, rekao je ovo odbornik SNSD-a u Skupštini grada Bojan Pećanac i dodao da rješenje vidi u gradnji novih vrtića u Banja Luci. Ne mogu nikako da opravdam pojedine vlasnike privatnih vrtića koji bez ikakvog obrazloženja koriste rast subvencija za povećanje svojih usluga i time stvaraju veliki problem našim sugrađanima. Jedino rješenje jeste izgradnja novih državnih vrtića i drugo rješenje jeste korištenje postojećih gradskih prostora, opremanje, stavljanje u funkciju i otvaranje vrtića. Pa veliki broj građana u proteklom periodu bio u šoku kada su pojedini vrtići poskupili svoje usluge bez nekog velikog obrazloženja za 30%. Danas poskupiti bilo koju stvar u iznosu 30% mislim da prije svega nije korektno i dati u takvom kratkom roku ili plati ili ispiši djetet iz vrtića mislim da nije ni korektno. Stanivuković je rekao da će danas održati sastanak i razgovarati sa roditeljima čija djeca pohađaju privatne vrtiće u Banja Luci kako bi pronašli najbolje rješenje. Ukoliko se nastavi trend poskupljenja, vrtić bi za mnoge porodice mogao postati luksuz.